Bismillahirrahmanirrahim, assalamu alaikum, poštovani gledalci. Nastavljamo naše ramazanske razgovore sa profesorom šejhom Ekberom Ejdijem. Assalamu alaikum, šejh Ejdi, nastavljamo naš program. Tema je, kao što ste već najavili, vrste posta. Izvolite. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, rabbil alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammedin wa alihi tahirin. U ime Boga milostivog, samilosnog. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, i neka je salavat na poslanika Muhammeda, njegovu čistu porodicu i njegove uzorite ashabe. I ja selamim vas i cijenjene gledaoce, poštovane postače. Nadamo se da će uzvišeni Bog primiti ibadete i pokornost svih dobrih robova, a posebno postača, i da će biti zadovoljen njime. Kao što smo rekli u prošloj emisiji, Ramazan je jedna egzistencijalna realnost. I pošto je egzistencijalna realnost, karakteriše ga rast i razvoj, posjeduje trajnost, te je zbog toga nepromjenjiv i nezamjenjiv. Prema tome, oni koji se nalaze u mjesecu Ramazanu i zbliže se i isprijatelje s Ramazanom i okoriste se Ramazanom, postaju ashabi, prijatelji Ramazana. Isto kao što o Mubarek mjesecu Ređepu poslanik kaže: gdje su prijatelji mjeseca Ređepa? Ako mi, ako Bog da, postanemo ashabi, prijatelji Ramazana, onda ćemo pomoću blagodati Ramazana postati trajni i uz pomoć blagodati Ramazana opstat ćemo i biti nepromjenljivi i uz blagodati Ramazana bit ćemo uz Boga. Rekli smo da su to činjenice koje su navedene u našem Kur'anu, u našim predajama i u riječima Božjih prijatelja. Na primjer, molitva zaista odvraća od razvrata i od svega što je ružno. Dakle, namaz čovjeka odvraća od grijeha. Znači, u našem duhu treba postojati neka realnost koja može nadvladati one strasti, šetanluke i prohtjeve u nama. Ako u biću jednog hrvača ne bude energije i snage, on neće moći bez te snage pobijediti protivnika. Prema tome, namaz u nama stvara jednu snagu koja je u stanju da odvrati od razvrata i svega što je ružno. A sigurno je spominjanje Allaha najveće. Ovdje se kaže da postoji još jedan namaz, da postoji još više faza. Da to nije istinsko i realno, onda se ne bi govorilo, a teško onima koji molitvu obavljaju. Dakle, postoje neki za koje se kaže teško njima. Ovdje to može značiti teško njima ili može značiti naziv jedne od džehenemskih jama. Oni koji ne daju zekat, oni koji ne obraćaju pažnju na siročad, oni koji zaboravljaju siromahe, za njih Kur'an kaže: a teško onima koji kada molitvu obavljaju, molitvu svoju kako treba ne izvršavaju, oni su nemarni prema namazu. Pa kako su nemarni ako obavljaju namaz? Ali kaže: ne, oni nisu znali šta je suština namaza, šta su uvjeti namaza, pred kim stoje. Ili u vezi s postom se kaže: post je štit od vatre. Dakle, post je jedna realnost koja se postavlja između vas i vatre. E sada, da bismo imali najveću korist mjeseca Ramazana, nešto ćemo reći o vrstama posta. U predajama se post u jednoj općoj klasifikaciji dijeli na dva dijela. Jedna vrsta je primljeni post, a druga je odbijeni post. U predajama se navodi da Bog neki post prihvata, a neki ne prihvata. Poslanik u hadisu kaže: koliko je postača koji od posta imaju samo glad i žeđ. Izvinite, profesore, ovdje se javlja jedno pitanje. Kako u vezi sa namazom, na što ste ukazali, tako i u vezi s postom. Iz ajeta i predaja znamo
da je namaz nekih ljudi samo fizička aktivnost, a post samo gladovanje. I oni ništa ne dobijaju od takvog namaza i posta. Međutim, znamo da se ukazuje na unutarnju dimenziju čovjeka i značaj te dimenzije. Naravno, mi bismo željeli da svakom čovjeku koji obavlja namaz ili svakome ko posti, to kod gospodara bude primljeno. Koji je najbolji način da ljudi napuste taj, tako da kažemo, neispravan i pogrešan put i način? Kakve korake treba da poduzmu kako bi im namaz bio ispravan, da im post ne bude gladovanje? Naravno, potrebno je da pređu određeni put, ali šta je prvi korak na ovom putu? Ibadet je kao što su namaz, post, hadž, navraćanje na dobro i sve ono što se može nazvati ibadetom, moguće je općenito podijeliti na dva dijela. Jedan dio je ispunjavanje dužnosti. Dakle, kada obavimo namaz, na sudnjem danu nećemo biti kažnjeni zbog neobavljanja namaza, jer smo ga obavljali. Postili smo i na sudnjem danu nećemo biti kažnjeni zbog toga što nismo postili. Dakle, mi smo u stvari izvršili svoju dužnost. I sa šerijatskog stanovišta to je obavljeno. To je jedna faza u usavršavanju i ne možemo reći da je onaj ko posti jednak s onim ko ne posti. Osim naravno ako se ne ispoštuju određeni islamski uvjeti. Prema tome, ovaj post je ispunjavanje dužnosti. Postoji još jedan drugi post na koji ste vi prošli put ukazali. Bog kaže, post je moj i ja sam nagrada za njega. Dakle, post čija je nagrada Bog, odnosno susret s Bogom, jer Kur'an kaže, tog dana će neka lica blistava biti, gospodara svoga će gledati. Kur'an govori da kada dođete na sudnji dan, neki će biti izuzetno radosni. I na to ukazuje riječ upotrebljena u Kur'anu, sretan, vesel. Zašto? Zato što posmatraju svoga gospodara. Kako su došli do toga? Pa upravo svojim namazom ovdje, svojim postom ovdje. Zato kada se govori o licemjerima u suri Gvožđe, Kur'an kaže, na dan kada budeš vidio kako se pred vjernicima i vjernicama iz desne strane njihove svjetlo njihovo bude kretalo. Dakle, vjernici će biti obasuti svjetlom sa svih strana. Meleki će dolaziti da ih dočekaju i izraze im dobrodošlicu. Istovremeno, licemjeri će reći, zar nismo s vama bili? Međutim, i između njih će se pregrada postaviti koja će vrata imati. Unutar nje bit će milost, a izvan nje patnja. Dakle, postojat će pregrada. Mi sada ne znamo kakva će biti, zid ili nešto drugo, ali vidjet ćemo i ako Bog da da budemo među onima koji će biti u milosti. Dakle, upitat će ga, zar mi nismo bili s vama? Dobit će odgovor jeste. Znači, bili su zajedno u jednom gradu, u jednom vremenu, u jednoj vjeri. Pa zašto smo mi ovakvi? Biće im odgovoreno. Ali ste se pritvorenošću upropastili. Znači, sami sebe ste prevarili. Umislili ste da je post samo ovo, licemjeri će govoriti. Pričekajte nas da se svjetlom vašim poslužimo, međutim dobit će odgovor, vratite se natrag. Pa drugo svjetlo potražite. Znači to svjetlo nije odatle, to je svjetlo namaza, svjetlo posta, svjetlo hadža, svjetlo zekata, svjetlo ljubavi prema ljudima, služenja ljudima, svjetlo podučavanja, obrazovanja. Dakle, to svjetlo se nosi s ovoga svijeta na drugi svijet. Namaz je mirađ vjernika. Šta je poslanik vidio na mirađu? Hvalje neka je onaj koji je u jednom času noći preveo svoga roba iz hrama časnog u hram daleki, čiju smo okolinu blagoslovili, kako bismo mu neka znamenja naša pokazali. Dakle, ona znamenja koja su bila Božja.
veličanstvo, milost Božja. Svoja svojstva pokazao je svom poslaniku. I poslanik je na Miradžu vidio te Božije znakove, a potom je rekao, namaz je Mirađ vjernika. I vjerniku je namaz ako bude istinski njegov Mirađ. Zato mu fesiri kažu da kada nazivamo selam, na kraju namaza, eselamu alaikum, znači da smo došli s putovanja. Mi smo do tada bili na putovanju, bili smo na Mirađu, nismo bili na ovom svijetu. Dakle, rekli smo da je jedna vrsta ispunjavanje dužnosti, a druga nije takva, nego podrazumijeva usavršavanje i pronalazak različitih stupnjeva. K njemu se dižu lijepe riječi i dobro djelo. Monoteizam i vjera su riječi koje se dižu prema Bogu. Ali pokretačka snaga koja to podiže prema gore jeste dobro djelo. Pa prema tome, što više razmišljamo o našem ibadetu, prirodno je da će naši stepeni biti veći. U vezi s tim poslanik je rekao, ibadet i robovanje Bogu ne znači samo mnogo postiti i mnogo obavljati namaz. Ibadet je u stvari ono razmišljanje o Božjim zakonima, Božjim svojstvima, Božjem savršenstvu, Božjem veličanstvu, Božjoj ljepoti. Ibadet je razumijevanje svojstava Božjih prijatelja. Uzmimo knjigu i stavimo je pred sebe i proučimo kakav je bio naš poslanik, kakav mu je bio karakter, ponašanje, kakav mu je bio odnos s ljudima. Pitali su jednu od poslanikovih supruga kako se poslanik ponašao u kući, jer ljudi obično posmatraju da li kod jednog čovjeka je govor jednak ponašanju. Dakle, pitali su je o karakteru poslanika kada je u kući. Ona se veoma lijepo izrazila, rekla je, njegov karakter je bio Kur'an. U biti, poslanik znači jedan pokretni Kur'an. Poslanik znači utjelovljeni Kur'an. Prema tome, mi imamo put i put je postepen. Treba da idemo polahko u tom smjeru i Bog će također pomoći. Oni koji se budu zbog nas borili, mi ćemo sigurno putevima koji nama vode uputiti. Da bismo se ovim okoristili, nastavit ćemo govoriti o vrstama posta. U predajama se govori o postojanju najmanje 4 vrste posta. Jedan post je uzdržavanje od hrane i pića. Postimo i uzdržavamo se od korištenja hrane i pića i drugih stvari koje su zabranjene u našem islamu i našem vjerskom pravu. To je najniži nivo posta. Drugi je post jezika, da nam jezik bude postač. U jednoj poslanikovoj predaji se kaže da je poslanik vidio jednu ženu da ogovara. Rekli su mu da ona posti. Poslanik je donio hranu i rekao joj da jede. Ona je odgovorila, poslaniče, ja postim. A on joj je rekao, kako postiš kad si svojim ustima i jezikom jela meso svoga brata i sestre vjernice? To što ti radiš je jedenje mesa svoga brata i sestre vjernice. Ne čini to. U predajama imamo da je čuvanje jezika i učiniti da jezik posti vrijednije od posta stomaka. Sljedeća vrsta posta je post srca. Kaže se, post srca je bolji od posta jezika, a post jezika je bolji od posta stomaka. Dakle, imamo post jezika, post stomaka i post srca. Post srca je u stvari da obraćamo pažnju na dužnosti koje imamo. Također imamo i post duše, koji je također izuzetno vrednovan. Poslanik kaže, šta je post duše? To je da 5 tvojih osjetila, znači vid, sluh, okus, dodir i miris, sve veže s vanjskim svijetom i sačuvaš od grijeha. Da ne gledaš u zabranjeno, da ne slušaš ogovaranje, da osjetilom mirisa ne griješiš, odnosno da se 5 osjetila sačuva od svega što uzrokuje grijeh, a još i više od toga jeste da srce očistimo od svih uzoraka koje
dovodi do grijeha, prljavštine i pokvarenosti. Jer je srce Božji zabran i nikoga osim Boga ne treba da pustimo u taj prostor zabrana. Sada je prilika da mi u ovom mjesecu Ramazanu, kada već, hvala Bogu, ispunjavamo svoje vjerske obaveze, čuvamo stomak od jela i pića i drugih zabrana propisanih u islamu, da odlučimo da svoj jezik kontrolišemo. Kada se jezik kontroliše, onda sigurno dolazi prosvjetljenje. Zašto? Zato što je to jedna pozornost u Božjem prisustvu. Kao da stalno govorite, ja sam u Božjem prisustvu, ogovaranje je zabranjeno, potvora je zabranjena, laž je zabranjena, ismijavanje je zabranjeno, u ispraznom govoru nema dobra, dakle, vi ste stalno na oprezu. Svjesni ste Božijeg prisustva, da vas on posmatra, da je prisutan i da pazi. Kada se to desi, onda se to stanje prenosi na srce. Srce znači centar percepcije, centar mišljenja, centar saznanja. Na taj način nam na um ne padaju loše misli. Na srce nam ne ulazi zavist, mržnja ne dolazi. U srce ne ulazi odbojnost ili mržnja prema vjernicima. Naprotiv, javlja se ljubav prema vjernicima, ljubav prema poslaniku, prema Kur'anu. Čovjek postaje zainteresovan za Kur'an, želi da uči Kur'an. Zato su postojali ljudi vjernici koji nisu bili pismeni, ali kada bi htjeli da uče sure, otvorili bi Kur'an i rukom povlačili po ajetima kao da ih čitaju. Ovo je u stvari užitak gledanja. Znači, omogućili su oku da uživa u gledanju Kur'ana. Srce na taj način malo pomalo udaljava uzroke zla. Kada se do toga dođe, čovjek postaje čist, kao što je stanje namaza. Molitva zaista odvraća od razvrata i od svega što je ružno i prenosi se na višu fazu, fazu nefsa, duše. Faza duše je u stvari to da mi svoj nefs izložimo gospodaru i spominji gospodara svoga u sebi. Kada uklonimo sve uzroke zla, onda duša postaje mjesto spominjanja Boga. A srca se doista, kada se Allah spominje, smiruju. Kada dođe zikr, spominjanje Boga, srce se smiruje. A kada se srce smiri, onda više nema straha i ništa mu nije teško. Jer je u Božijem prisustvu i u jednom stalnom osvjedočenju punom užitka. Imam Homeini kaže, u vrijeme kada je pretposljednji iranski šah Reza Pahlevi zabranio imamima da nose imamsku odjeću, ja sam bio u jednoj ulici u Komu. Vidio sam jednog imama koji je bio bez imamske odjeće. Sjedio je i jeo komad hljeba. Kada me je vidio, upitao je, gospodine, Pahlevi je umislio da nas je uništio. Imao sam jedan turban i kada sam ga skinuo, od polovine sam napravio košulju, a pola sam dao jednom siromahu. Bog mi je dao jedan komad hljeba i ja i dalje promoviram njegovu vjeru. Imam kaže, tako mi Boga, spokoj koji sam vidio u duši tog čovjeka bio je takav da kada bih imao sva bogatstva svijeta i dao ih u zamjenu za taj spokoj, sigurno bih bio na dobitku. To je post duše. Kada do toga dođe, vidiš kako čovjek postaje prijatelj mjeseca Ramazana, shodno Božjim riječima, i ne postoji ništa čije riznice ne posjedujemo. I on se uzdiže iznad ovog materijalnog svijeta. Stiže do svijeta ideja, prolazi i njega i stiže do svijeta uma i dalje do svijeta Božjih meleka, dok ne stigne do svijeta Božjih svojstava, Božjeg veličanstva i ljepote. I mi znamo te nazive, a oni koji su to iskusili, to je nešto drugo. Ova rasprava je veoma zanimljiva, ali vrijeme naše emisije, profesore, nažalost isteklo i ja vam se zahvaljujem. Poštovanim gledalcima također želimo laku noć i ako Bog da, vidimo se sutra u isto vrijeme. Assalamu alaikum.